Draga djeco, pratite crtež dana koji vam donosi Margo. Dragi naši kockići, dobrodošli u najšareniju emisiju Crtež dana. Kao što znate, s današnjim danom započinjemo novu zabavnu pustolovinu u kojoj će nam glavni likovi biti sportaši. Svi znamo da oni jako puno vježbaju i treniraju na svojim terenima kako bi bili u formi. Mi ćemo sada zaviriti u naš fotoaparat i pogledati što to rade naši sportaši. Mogli smo vidjeti puno zabavnih crteža. Idemo sada zaviriti u našu škrinjicu jer nam se tamo krije crtež dana. A crtež nam je nacrtala Iskra. Na crtežu koji nam je nacrtala Iskra možemo vidjeti košarkaša i nogometaša kako se zagrijavaju pred utakmicu. Iskra, crtež ti je zbilja kreativan. Ti ćeš kao nagradu za svoj trud dobiti poklon paket iznenađenja koji će stići na tvoju kućnu adresu. A vi, dragi naši umjetnici, i dalje nam šaljite svoje radove na temu sportaša i to na adresu RTL Kockica, Krapinska 45, 10.000 Zagreb. A mi se opet vidimo i sutra. Bok! Uživali ste u prekrasnim crtežima koje vam je omogućio Margo.